nije htjela, moje pjesme, moju ljubav, moja djela. Pa što bi Kemo rekao? Nije htjela ruke moje. Što ima novo kod tebe? Ima nova pjesma. Nova pjesma koja je premijerno izašla 15. marta na moj YouTube oficijalni kanal i plasirana u javnost. Pjesma se zove Te zime, mislim da smo napravili super priču, super pjesmu, super spot, onako baš dobre reakcije publike za prvih 7 dana, tako da ono, zadovoljni smo. Vidjela sam da je spot baš neki, baš je dobar, baš mi se svidio. Jeste, onako baš, kako da kažem, filmska slika, onako baš, to sam tražio, to sam i dobio i zaista sam zadovoljan. Ćeš da nam otpevaš refren? Čujem kako lomiš planine i ljubiš i tako dalje. Hvala. Šta voliš da pevaš privatno? Sve što je kvalitetno, sve što je dobro. Od domaćih? Od domaćih, onako što ja znam u zadnje vrijeme, nešto, po obzirom da na svojim nastupima najčešće izvodim domaću muziku, nekako sam se zasitio da kažem da kući, tako da više ono, sam fazovao neke strane pjesme. Kad bi nam otpevao neku domaću pesmu? Neku domaću? Da. Ajde ti reci. Voliš Kemala Montena? Može. Ajde. Šta? Izaberi. Šta voliš? Nije htjela moje pjesme, moju ljubav, moja djela. Pa što bi Kemo rekao? Nije htjela ruke moje. Svoju ljubav.